Atletska dvorana Kantrida treći je zatvoreni prostor namijenjen atletici koji je izgrađen u Hrvatskoj. Kao dio sportsko-rekreacijskog centra Kantrida, dvorana je otvorena u svibnju 2010. godine. Ovim pothvatom riječki atletičari i atletičarke dobili su priliku trenirati u adekvatnim uvjetima, a što je doprinijelo njihovim uspjesima, ali i porastu interesa da se mladi aktivno bave ovim sportom. Moram reći, koliko god je to arhitektura dosta skromna, ali je vrlo vrijedna lokacija na kojoj se dvorana nalazi, jer ona ima jedan prekrasan pogled prema Riječkom zaljevu i mislim da je to jako dobro da upravo takve lokacije koristimo za ovakve javne sadržaje, pa i sportske sadržaje. Atletska dvorana nalazi se na obali svega 50 metara od mora u specifičnom ambijentu sportske lučice Kantrida, gdje su dugogodišnjom improvizacijom nastale male ribarske kućice napravljene od jeftinih pa i otpadnih materijala. Mi smo se onda pokušali sa našom dvoranom tako prilagoditi tom ambijentu da ne narušimo tu njihovu vrijednost. Tako da je naše pročelje glavno, i dobro, biti sva pročelja, ona su obložena isto tako improviziranim materijalima. To su ploče od, ne znam, mrežastog stakla, od rebrastih limova, od nekakvih rešetkastih tako struktura tamo gdje je potrebno napraviti, ne znam, neki ventilacijski otvor ili od običnog pleksiglasa. Osim uklapanja u postojeći ambijent, bilo je potrebno sačuvati i lijep pogled Sistarske ulice prema Riječkom zaljevu. Krov se je položen kao prvo zaobljeno, ali na način da se ne prekida pješačka vizura. I zato smo ga obložili na kraju oblucima, prirodnim oblucima sa plaže, a jednim dijelom i keramičkim pločicama, koje pomalo sugeriraju na mreškanje morske površine, na našu morsku obalu i tako. Posebnost dvorane je parter prekriven tartanom koji se proteže cijelom dužinom spojnog mosta i vanjske terase kafe bara. U sklopu objekta nalazi se i fitness dvorana, dvorana za sastanke, seminare i predavanja te kafe bar. Objekt je također prilagođen osobama s invaliditetom. Atletska dvorana je u prvom redu namijenjena treningu atletičara i organizaciji dvoranskih sportskih natjecanja u atletici. Svakodnevno je koriste brojni atletski klubovi. Kao prvo, mi smo najkišniji grad u Hrvatskoj, pa svaki drugi dan otprilike ne možete ni ostvariti program, ne možete ga izvesti, a kamoli bilo šta drugo. A kad vam počne bura i to, ne možete uopće ni postaviti trening jer, ne znam, bura odnese i čunjeve i prepone i sve skupa. U izgradnjom dvorane smo se mi preporodili, em što smo dobili prostor koji je super. Dakle, imamo tu sve što nam treba, toplo je, čisto je, suho je. I samim tim smo i dobili mogućnost zapravo da upišemo puno više djece. Posebna prednost dvorane je što smo praktički 7 dana u tjednu, 24 sata na dan možemo biti ovdje. Isto tako, kao što vidite, veliki je prostor, može se praktički sve raditi kao i na stadionu. Tako da velika je prednost dobitak dvorane, velika, velika. Prostor je maksimalno iskorišten, gotovo da nema prostora ovdje gdje netko ne radi. Osim za atletiku, dvorana se koristi i za ostale sportske i rekreativne aktivnosti. Rukomet, košarku, mali nogomet, aerobik, ples, tenis, badminton. U sklopu dvorane nalazi se i 12-metarska umjetna penjačka stijena, jedna od najviših te vrste zatvorenih stijena u Hrvatskoj. Moram odmah reći, zahvali smo gradu što smo dobili svoj prostor ovdje, jer je inače reći bio problem treniranja za vrijeme zimskih dana. Inače, ljeto kao ljeto, okruženi smo
savršenom prirodom gdje imamo nekoliko desetaka stijene u blizini grada gdje možemo penjati. Međutim, zima je problem i od kad se ovo izgradilo, unazad 6 godina, znači 6 dana u tjednu, osim nedjelje, provodimo ovdje u dvorani.